Radovane, hvala ti puno što si danas naš gost. Hvala tebi prvo na ovoj fenomenalnoj najavi i meni je uvek zadovoljstvo da dođem kod tebe u emisiju. Uvek se osjećam lepo i prijatno i uvek nekako lepo pričamo. Da, ne znam da si me vidio, bio si na sceni pa si gledao u publiku. Vidio sam. Ej, kakve su tvoje reakcije na, evo, posle premijeri na sve ovo što su Heroji Halijarda? Jako dobre. Mislim, ja sam film gledao prvi put na nekoj projekciji za novinare i iskren da budem stvarno negde od pola, iako sam sad znao neke svoje delove, nisam znao ove neke druge, kako su ispali, i to je gledajući i Žarka i Nikolu Rakočevića i tako neke scene. Stvarno me je steglo, došlo mi je da plačem nekoliko puta kako ide ka kraju. Stvarno je, znaš, sve teže i teže, ima neki jak emotivni učinak, film i poruka je toliko jasna i toliko snažna i zaista, mislim, i posle premijere u Beogradu i posle premijere u Novom Sadu ljudi su nekako inspirisani i hoće da pričaju o filmu i da diskutuju i nekako im je svima lepo što je film takav kakav jeste i što je kraj i poruka tako kakav jeste, tako da sam stvarno i srećen i zadovoljan i ponosan da sam deo ovog filma. Da, kad kažeš takav kakav jeste, ja ću sad da kažem moje viđenje takav kako sam ga ja doživao. Evo, malo pre sam rekao, ja sam za domovinu s Titom, a ti si igrao visoko pozicioniranu ličnost u Jugoslovenskoj vojsci u otadžbini. Ja sam prvi put taj takav pokret video ovako prikazan i tačno mi je jasno do kog trenutka i šta je tu sve bilo. Ja mislim da je ovo jedan film pomirenja. Tako je. A ovo je jedan film o slike srpske porodice. Tako je. U tim uslovima. Ovo je jedan film o ljubavi. Ovo je jedan film o ideji da ideologije ne smeju da posvađaju braću. Tako je. Bilo kog naroda. E, sa tim sam ja izašao. A sa pozicijom svih, kao svih, znaš, mi kad pričamo o našim velikim temama, mi uglavnom sumnjamo. Pa možda to neće biti. Pa ja od 2 sata i 20. Pa ja, znaš, a onda smo svi izašli nekako, dobro nam je bilo. Eto, se slažeš sa tim. Samo te to... Baš mi je drago ako je to utisak. Mislim, i meni je apsolutno to tema filma, pomirenje, ono što je važno, ljudi, članovi porodice, ljudi koje volimo, to, a ne ideje, ideologije, politika, to su zaista stvari koje sluđuju ljude, dele porodice i kada, mislim da svako od nas ima, ako se vrati 2-3 generacije unazad, ima stradanje, ima ratovi, da li je jedan deda bio u četnicima, drugi partizanima, podele, mislim, gomila nekih i serija i filmova kojima smo se bavili u posljednje vreme, svi pričaju o tome. Stvarno je dosta više i stradanja, i ubijanja, i ratova, i svega. Mislim da mi kao narod nemamo uopšte kapital da se još jednom nešto između sebe svađamo, delimo. To će biti to. Nas više neće biti, jer je čudo da smo opstali ovoliko. Da, da. E sad, sa idejom da u stvari ti igraš koga? Ti igraš jednu istorijsku ličnost. Tako je, da. Vrlo kompleksno. Znaš, kad pročitaš, Zvonko je bio Hrvat. Tako je. A sa druge strane, ja bih voleo u nastavku, jer ovo, četnici, to je tako bilo, ali nekako zbunjuje neke sad ovdašnje generacije i neke ljude na nekim mestima u okruženju, poredeći ih sa nekim drugim ljudima. Ovo je Jugoslovenska vojska u otadžbini. I ti si igrao koga? Ja sam igrao Zvonka Vučkovića. Zvonko Vučković jeste, kao što je gašan, bio istorijska ličnost, inače Zvonko je poreklom Hrvat. Ja mislim da su mu i otac i majka bili Hrvati i bez oca je ostao kao jako mlad, ja mislim ti 4 godine je imao, i majka mu se preudala za Srbina, Aleksandra, koji ga je odgajio kao svog rođenog sina i s kojim imao fenomenalan odnos i voljeli su se jako, i Zvonko je nastavio da slavi očevu slavu i deklarisao se kao Srbin. I po uzoru na svog oca, i on je bio profesionalni oficir u Kraljevoj vojsci. I onda kada je krenulo da se sprema Drugi svjetski rat, kada se lomilo da li će Srbija stati uz naciste ili neće, Zvonko je, misleći da ćemo se mi priključiti u tom trojnom paktu i Hitleru, on je pobjegao u Grčku da se bori protiv nacizma, jer to su bili neprijatelji njegovog oca u Prvom svjetskom ratu i tako dalje. I onda kada se saznalo da desio se 27. mart, demonstracije, i da je Srbija ipak stala na stranu saveznika, on se nekakvim kanalima to krično vratio u Srbiju, i pošto je vojska bila razbijena, svi su se razbežali. Mislim, okupacija, mislim, nas su okupirali za 2 nedelje, su Nemci prošli kroz Srbiju, i on piše o tom. Kaže, Srbija je predata bez jedne velike bitke. To je isto sve jako komplikovano i sumnjivo i mutno šta se tu dešavalo. Prosto je narod bio prepušten sam sebi. I onda se čulo da se tu negde na Ravnoj Gori u Šumadiji neki general i ta neka vojska prikupila, i da se oni bukvalno tu okupljaju ne znajući šta će da rade, i tako se formirao taj ravnogorski pokret koji je vodio jedan gerilski rat protiv okupatora. I tako je ta situacija nastavila. Znači, oni jesu bili produžetak neke zvanične kraljeve jugoslovenske vojske. Ali su bili i antifašistički pokret. To stalno naglašam jer je nekako jedan dugi niz godina to uvek bilo u jednoj drugoj. Tako, e sad, to je bilo jako komplikovano vreme. I u samom početku, na primjer, Zvonko je pri početku rata sarađivao i sa nekim komunistima. Ja piše da ima jako dobar odnos s jednim učiteljem koji je bio komunista, ali i učitelji, on su bili svesni da ne mora nepotrebno da se gube ljudski životi i srpske glave. I to je ono što je mene bilo jako zanimljivo vezano za taj. To hoću da naglasiš. I to je baš lepo što si me podsjetio. Imam utisak da je Radoš taj deo Dražu, Zvonka, Milan Vasić igra koga? Rakovića, mislim, kapetana Rakovića, kapetana, baš oslikao u ideji da je nepotrebno gubiti glave. Tako je. Bilo kakve ideologije ako oni ništa nisu učinili, zgrešili, a prosto su sticajem okolnosti na strani partizana. I meni je ta slika, taj format i ta nijansa Jugoslovenske vojske u otadžbini onako ohrabrila da verujem da to što smo zapostavili moramo da istaknemo. Jeste. Ono što je još dobro Radoš uradio jeste što je i među članovima Ravnogorskog pokreta i tih četnika takođe ima negativaca koji bez potrebe ubijaju, žrtvuju i tako dalje, koji su surovi prema svom sopstvenom narodu. Tako da ništa u filmu nije crno-belo. Apsolutno. Dobrih ima i na jednoj i na drugoj strani, loših ima i na jednoj i na drugoj strani. I među četnicima je bilo onih koji su vjerojatno sarađivali s komunistima, sa nacistima, sa ovima, sa onima kad je trebalo, ali ne može ništa, pogotovo situacija kao što je bila ova, nije tako jednostavna i crno-belo da može da se generalizuje. Kaže, ovi su sarađivali sa nacistima, ovi su izdajnici, ovi su sarađivali s partizanima, ovi su izdajnici, ovi su izdajnici. Sve je bilo jako komplikovano i mislim da ne možemo više, pogotovo našu istoriju, a kamoli ove aktualne političke događaje, da sagledamo tako banalno, tako crno-belo. Sve je puno nijansi i mora malo finije da se o tome misli i pažljivije da se razmišlja. Sad si me naveo da pomislim, znaš, ovde sam posetio se tebe ozbiljno, Nikola odmah tu i svi ostali. Devojke će sledeći put kad dođe ovde i bile su već. Ali, gledaj, dobro odglumljena uloga je kad mrziš nekog, to sam juče rekao. I ovu sam mrzeo kao... Jeste, i ovo isto odlično. I ovo je baš odigrao tog negativca i onoga koji je dao tu nijansu tom pokretu, koji je nekako ubijao i svoj narod, a bez, ali je fantastično logostare. E sad da se vratimo na tebe. Kada si sebe vide u kadru, ja sam, evo, bio sam s nekim prijateljima i moram da ti kažem, znaš, eto, koristim to ime jer je meni bitno, pa kao rade Šerbeđe u mnogim tim ulogama, tih i partizanskih i četničkih, je bio van serije, meni tako iz tog vremena. Ti si meni ovde imao i tu dozu, imao si tu neku, kako Hollywoodsku, kako god kamera da te uhvati, koji god kadra, tebi je to toliko, baš si izgleda onako, kaže, Rade je ovde govorio, kaže, kvalitet naših glumaca je koliko izdrže dug kadar. Ti si bio ovde nesalomiv. Hvala ti, baš lepo ovaj kompliment, drago mi je. Pa znaš kako, ja se trudim prvo da izaberem uloge koje su dobre, a onda da se zaista koliko god mogu pripremim. I ja sam ovde, prvo, učili smo da jašamo nekoliko meseci, puštao sam bradu pola godine, pročitao sam Zvonkovu biografiju, pročitao sam knjige svih istoričara koji su pisali o Zvonku, o Ravnogorskom pokretu. Mislim, bavio sam se time najbolje što mogu i nekako kada je došlo to snimanje, kada smo došli zaista na lice mesta, tamo na Galovića polje, u Pranjane, u ta sela, nekako ta energija se osjeća. Ja sam tu na snimanju, jednom sam imao pauzu pa sam nešto tu malo šetao i video sam dedu koji je bio mali kad se dešavala operacija Halijarda. On mi je pričao o tome, on je bio dečak od, ne znam, 6-7 godina. I iz prve ruke smo mogli da čujemo iskustva i onda se ta energija nekako zaista prenese na tebe i sve... Evo, mogu da te pitam nešto? Da, možda. Evo, ja sad kad razmišljam, znaš, mi smo ovde okruženi oportunistima, malodušnicima i tako dalje. To je narod koji je bio u problemu, to je narod koji je bio... Šta ti je rekao deda? Otkuda im tolika svest da sa takvom empatijom mi se hvalimo da smo takvi. Mislim, ima situacije da nismo. Baš tako priđu toj akciji i spašavanju... Je li i ta ideja da je i pomoć trebala da stigne sa druge strane? Sigurno je bilo i toga. Oni su se nadali. To je bio, mislim, prost narod, najobičniji narod. Meni, na primjer, malo se nadovežem, jako bilo teško kad sam čitao Zvonkovu knjigu. To je narod koji se zaista 4 godine borio na svojoj zemlji, na svojim njivama, protiv okupatora, protiv ovog, protiv ono, pokušavao da preživi. Sve vreme mi se svako malo preko radio Londona javljao naš prestolonaslednik i kralj, podržavao ih, pa im delio činove, pa je Draža tako postao i ministar vojni u jednom trenutku i tako dalje. Da bi im onda pred kraj rata preko tog istog radija javili da su oni u stvari sad na pogrešnoj strani, da su komunisti ti koji će biti budućnosti, za koji su oni opredelili i tako dalje. I taj narod se ponovo osjetio izigranim od svoje vlasti. Ja mislim da je to ono što je narod neprestano doživljava u ovoj zemlji. Da na vlast dođe određena struktura ljudi koja manipuliše, koristi za svoje interese, da je narod konstantno izigran i razočaran. I čini mi se da smo mi sada došli u fazu da smo se malo umorili više od toga da budemo srdačni, da budemo gostoprimljivi, da se žrtvujemo, da damo nešto od sebe. Sad je, čini mi se, to došlo do kraja i samo gledamo... Dogorelo do nokata. Kažu Užice, dogorelo do nokata. Dogorelo, da, kažu. Kako ti se čini? Šta je ono, osim ove... Evo, ova scena je fenomenalna, dobro, kad igraju fudbal, ali ove... Kako se tebi? Meni se činio da je ta podela uloga bila fantastična. I igrati u okruženju takvih ljudi. Evo, ti si generacija sa gospodinom Rakočevićem. Nikola, ja smo bili klasići. Klasići. Kako je bilo? Obojica, stvarno. Ma, bilo je divno, zaista. Imali smo nekoliko scena. Smo imali Nikola i ja zajedno. Prvo, bilo ih je veliko uživanje snimati, a zaista kad sam ih video u filmu tako montirane i gotove, mislim, to je to. To je nekako najviši nivo kojim mi možemo da se bavimo u našoj zemlji. A sve u redu. Nikola, ostali, naša generacija i ovi mlađi funkcioniše, ali kad se u kadru pojave Žarko i Pera Božović na prvo mesto, pa iza njih i Nela i tako dalje, film dobije jednu novu dimenziju, jednu težinu i kada ti bardovi naši sa tolikim iskustvom i jako pametni i glumci i ljudi i veličine neosporne, kada odigraju te emocije, tu tragediju i kad se na njima sve to slomi, mene stvarno udarilo u stomak kad Pera odigra, da mu je i treći unuk otišao ili Laoš koji se vreme pokušao da sačuva te sinove i tu porodicu i koji je i sam prošao rat, Bregalnicu, Kajmakčalan, i mučio se i žrtvovao se ceo svoj život, odricao da bi neke generacije nastavile i preživjele, i sad gleda te generacije kako se između sebe ubijaju, ratuju, žrtvuju, nestaju, mislim... Strašno. To je strašno. Teško je, baš je teško. Ja sam emotivno doživeo i te ljubavne, i te ljudske rastanke u smislu Teodora Dragičević i njena ljubavna priča u celom tom loncu. A potom i odlazak američkog oficira i rastanak, pozdravljamo sa tobom, i odlazak... I ima dosta linija priče, i ljubavna, i porodična, i ratna, i ljudska. Sve su ljudske, ali neka drugarska. Jeste, jeste. E, sad, šta očekuješ od ovog filma? Znaš, puno toga je urađeno, uz sve negativne stvari koje mogli su da ometaju te utiske o filmu, on je dobio dobre ocene od svih onih koji su ga gledali. Šta misliš da mu je... Sudbina. Pa ja bih voleo stvarno da ga publika vidi, da što više ljudi dođe u bioskop, da pogleda, i zaista ovom prilikom pozivam ljude da dođu onako najiskrenije, najviše moguće u svoje ime. Jer mislim da je film zaista kvalitetan, da će imati šta da vide, da će imati jedno emotivno iskustvo sa jako dobrom porukom koju, čini mi se, dugo nismo videli u našim projektima i u našem filmu. Da je film jako... ambiciozno produkcijski urađen, zvuk je vrhunski, slika je vrhunska, specijalni efekti su stvarno, nema uopšte mesta u filmu koje možemo da se postidimo vezano za strane produkcije i tako dalje. Mislim da ljudi zaista mogu da dođu i da pogledaju, i ja sam imao neko osjećanje, gledao sam pa odjednom ide krupno srpska zastava i tako, i uvijek nekako u posljednje vreme kad dođe do tih pipavih patriotskih stvari, ja sam se nešto osjećao onako, malo poluprijatno, poluneprijatno, moram da priznam. Ali evo, baš ta situacija, ja sam najmanje nacionalista, ali stvarno, ja ne volim da počinjem tako, ali stvarno nisam, baš nisam. Ali ne volim da mi se stvorila situacija da ako osjećam patriotizam prema svoje zastavi, moram da se osjećam nelagodno. To nije teren koji treba da shvatimo da nam je okej. Apsolutno, patriotizam su u posljednje vreme kod nas preuzeli kriminalci i hulje za sebe, da se kriju iza patriotizma za svoje odvratne stvari koje rade, a nije to patriotizam. Mi smo ti koji su patriotizam i šta je patriotizam i šta su patrioti, jer mi svoju zemlju čuvamo, predstavljamo ju u najboljem mogućem svetlu, nikoga nismo osiromašili, opljačkali, povredili, ubili i tako dalje. I mislim da je došlo vreme da se taj neki normalni, zdravi osjećaj patriotizma vrati ljude, da nas više ne bude sramota što smo Srbi, jer zaista nema razloga da nas bude sramota kroz sve što smo prošli i kakvih podviga i blistavih trenutaka u našoj istoriji ima. Mislim da zaista mi moramo da se borimo za svoju zemlju. Mi koji o njoj mislimo lepo i koji je čuvamo i gradimo i želimo da ona bude bolje mesto. Hvala ti puno na tim rečima. A ja sam se setio filma Užička republika, Pašći 14 kilometara, nikad neće kad ječe. Serija će biti, je li tako? Biće i serija, da, mislim sledeće godine, 5 ili 6 epizoda. Da, pod nazivom? I serija će biti jako zanimljiva. Ima drugi naziv, samo nije Heroji Halijarda. Aha, Operacija Vazdušni most, mislim da će se zvati. E, pa da, jer to sam vidio u tvojoj onoj karti, pa vidim ko mora ga biti, šta je sad, kako je snimio 2 filma u isto vreme. Znaš šta si mi rekli da moram da te pitam ponovo? Deca zla, serija Deca zla. Kada, šta, kako? Jer ti glavna uloga. Jeste, da, ali evo, mi smo tu seriju snimili pre, da li sad 2 ili 3 godine, po romanu Sudije Majića i napravili smo jako dobru seriju, međutim, ta serija nije ugledala svetlost dana. Zašto nije, ja na to pitanje ne mogu da ti odgovorim. Dobro, ali si priložio situaciju da nije ugledala svetlost dana. Nije, da. Krivo mi je zbog toga. Igrao si koga? Igrao sam Nikolu Bobića, glavni lik, koji je čitao roman, znao o čemu se radi. Mi smo je malo adaptirali, promenili u odnosu na roman, ali eto, ona čeka neki svoj trenutak i neko bolje vreme. Sad, ko je odlučio da se ona ne prikaže i zašto, ja zaista ne znam. Danica? Da, simpatičan jedan filmić. Da, ko je snimio? Apollon, to je bilo, Apollon ali je bilo u produkciji Kontrasta, znači ista produkcija koja radila Heroje Halijarda je radila i ovaj mali film, zadatak je bio svih tih filmova da se snime jako brzo, za 12 dana, ali ja sam pogledao film i mogu ti reći da, s obzirom da je snimljen za 12 dana, je to jako simpatičan, jedna ljubavna, romantična komedija. Glavnu ulogu igra Elisaveta Orašanin i ona iz grada odlazi na selo u neku svoju staru vikendicu i tu se dešava neka ljubavna priča i neko njeno prilagođenje na novu sredinu i upoznaje neki život na selu koji je možda malo i lepši od života u gradu. Tako da jako, jako fin film. Moguće je. Je li moguće snimiti film za 12 dana? Znate šta, kad smo snimili, ja sam samo rekao, ne treba ljudi da pomisle da ovo treba da se radi. Mi smo uspjeli da ga radimo, ali apsolutno to ne bi smelo da bude praksa. Dobro, čekaj još malo da iskoristim vreme. Zaštita pre svega. Ja, i to je, da, isto. To je nešto što treba tek da ugleda svetlost dana. To isto, ja ne znam da će ići u bioskop ili će opet ići na Apollon. To je pisao moj dobar drug, jedan od najboljih prijatelja, Ivan Zekić. I po njegovom tekstu je snimljen ceo film. Ja imam tu neku malu pojavicu, igrao nekog policajca, ali isto je jako dobro ispao film. Oni su ga snimali malo duže nego mi, ali jako lepo. Da ne ponavljam ovo što svi znaju, fantastične uloge u Vreme zla, Državni službenik, bilo jednom u Srbiji, tek to, ali o tome smo pričali prošli put. Hoću samo da te pitam, kada je pozorište u pitanju, vidio sam te Alisa, je li tako? Da, JDP, standardno jugoslovenskom dramskom Alisa u zemlji strahova, Mnogo buke ni oko čega i sad novo Razvojni put Bore Šnajdera. Po genijalnom tekstu Ace Popovića, to je zaista za svaku preporuku. I naravno Teatr na Brdu. Čekaj sad da ti kažem, Teatr na Brdu, Pazi šta želiš. Pazi šta želiš? Samo ti kažem, ja sam jednom gledao to, a onda sam sad ponovo bio. Ozbiljno. I hoću još jedno poređenje, i baš sam se tu setio. Znaš, ima jedan čovjek koji se zove Ozren Grabarić, on je hrvatski glumac, jedan od boljih. Ja tako mislim da ti se pretvaraš u zver, kao i on kad izađeš na scenu. Hvala. Ozbiljno. Ja sam to gledao i mislio sam kao, ja opet su me poveli, pa video sam to što sam... A onda sam, ja mislim da su me svi čuli od početka, koliko sam se nanovo smejao tome što ste vi proizvili na sceni. Čekaj, si gledao u Agoni? A nisam. To ćemo 23. ako sve bude kako treba. Molim te, zovi me. To je nova predstava u Teatru na Brdu. Dobro, za Azvaće. Sad 23. oktobra. I to je nešto malo drugačije, zato što je to u pitanju Krleža. Jedan od najbolja krležina drama u Agoni. Jedna kamerna predstava, drama sa elementima trilera, nešto jako zanimljivo i jako kvalitetna predstava. Jako mi je drago što ćemo imati priliku gore da igramo pred pred malo većom salom. E sad, publika je gore navikla na komedije i na veselo. Ovo će biti nešto malo drugačije, ali svakako je jako kvalitetna predstava i pozivam sve ko hoće da vidi dobro pozorište, da dođe 23.10. u Teatr na Brdu na predstavu u Agoni, a ti ćeš doći ovako slobodan obavezno. 100% dolazim da gledam. 38. Ja bih nastavio ovaj razgovor, ali imamo još jednu gošću. Moram puno ti se zahvalim. Hvala tebi. Kad od filma koji ti se dopao dobiješ najbolje, onda si ti valjda zadovoljan. Kako ne? Onda si valjda nešto dobro uradio. Hvala ti još jednom na pozivu. Druže, komandante, svaka ti čast na svemu. Svaki kadar upućen tebi je bio vrhunski.